Makedonija, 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 jer jedna riječ koju je jako teško definirati i jedan pojam koji obuhvaća čitav jedan svemir i čitavu jednu filozofiju vezanu uz koješta, a pogotovo vezano uz putovanja, avanturizam i visokogorstvo. Dakle, Makedonija je riječ od koje se onako sav uzbudiš, ustreperiš i jedva čekaš da odeš tamo. To ti je to. Idemo pozadi ovo kućica, pozadi ovaj mali paraklit, tamo možete slikaš ovaj ostrov. Ima tamo jedna stena. A zašto sam išao tamo? Išao sam tamo vidjeti snijeg. Kratko i jasno, u dvije riječi. Vidjeti snijeg. Doživjeti snijeg. Kod nas ga više nema. Dakle, uđeš u bus i izađeš u jednom totalno drugom svijetu. Sutradan ujutro i jako je teško objasniti kada negdje ideš, onda negdje ideš. Kada ideš u Makedoniju, to je kao da ideš doma. Dakle, dođeš u grad koji ti je od nekud poznat već od prije, ne samo sa prethodne ekspedicije od prije par godina. Ljudi koji kao da su tvoji i osjećaš se kao da si doma i to je ono što je čarobno, što se provlači zapravo kroz cijelu tu ekspediciju, ne? Neobičan je osjećaj kada se ujutro probudiš, hodaš Skopjem i onda dan sviće i ti vidiš u daljini one bijele vrhove od preko 2000 metara, čarolija, totalno. Mori, mori, eno voce, tubu mori, pa se plaka, ne se plakaj. Totalni prizor koji u tebi budi jedan osjećaj da je dovoljno skočiti i tamo si. I nije daleko od istine, uđeš u vlak, bus za sat i pol si na tim visokim planinama, tako sam ja za sat i pol stigao vlakom na željezničku stanicu, odakle sam krenuo pješke sve do planinarskog doma na Paprodištu na Jakupici. 5 godina sam to želio, planirao i sad je došao trenutak da idem na tu Solonsku glavu, da se popnem tamo. Evo nas, najnovija epizoda Bijeli divovi Balkana, Makedonija. Idem preko grebena na Solonsku glavu. Prekrasan je dan, 3 dana sam čekao ovakav dan. I to nije izgubljeno vrijeme ako ću imati ovakav dan. Panorama je fantastična, plavo nebo, sunce, ali popodne će se vrijeme pokvariti, tako da moram biti brz. Rekli su da ima puno medvjeda, da ima vukova, da je opasno, da je hladno. I kad neko kaže nemoj, ja čujem 3-4 sad, idemo. I ne bojim se ići sam, ne bojim se ići
ne bojim se samoće u planini jer planine su biti moji prijatelji. Kada je poznaš, kada je poštuješ, kada poznaš sebe i svoje mogućnosti i sposobnosti, onda je to jedan poseban osjećaj. Naravno, uvijek se može desiti nešto nepredviđeno, ali na taj način umanjuješ rizik na maksimum. Mater oca ti ostavlja, mori. Haj! Evo ga, prekrasan je dan i kad gledaš ovu ljepotu jako je teško opisati strepnju, neizvjesnost, strah prije polaska kada ustaješ u 2 ujutro i ideš na ovakvu planinu znajući da si sam i da cijeli dan nećeš srest nikoga. Ovo je nešto fantastično i sve planine na svijetu imaju nešto svoje, ali ove balkanske planine Makedonije, to je nešto baš posebno i jako mi je drago da sam ovdje. Prvi dan ja i vodič Goce došli smo do jedne točke, on je inače dežurni u planinarskom domu i s te točke sam vidio da vrijeme nije baš sjajno i da neću moći tog dana doći do vrha, tako da sam odlučio popiti se na greben i zatim ići prema lijevoj strani, prema istoku, napraviti jednu turu izvidničku da vidimo mogu li tim putem sutradan se zapravo popeti gore prema Solunskoj glavi. I to je bila jedna strašno naporna tura gdje mi je magla pravila probleme, uhvatio mi mrak, ali sretno sam stigao do planinarskog doma totalno iscrpljen i shvatio sam da ako se želim popeti na vrh, da će to iziskivati uspon od turu od 15-16 sati. Dakle, cijeli idući dan se moram odmarati da bi dan kasnije zapravo krenuo sa penjanjem gore i tako je i bilo. Krenuo sam opet u noći, Goce me pratio opet do jedne točke, a sam sad išao na drugu stranu, iz drugog smjera. I to se na kraju pokazala kao jedna odluka ključna za uspješan uspon. Uspio sam doći na Solunsku glavu i ispenjati još podosta tih vrhova od preko 2000 metara. Juhu! Evo ga, blizu smo. Solunska glava, Makedonija. Zadnjih sam mjeseci puno trenirao u nadi da ću otići na neku ekspediciju u ovo ludo korona vrijeme. Isplatilo se. Izgubio sam 2 dana. Jedan dan mi je cijeli bio, ajmo reći, nekakav izvidnički na ovoj planini. Jedan dan sam se morao samo odmarati od tog izvidničkog pohoda koji je trajao 13 sati. Ali evo, sve se to isplatilo i sve se to vraća. I strpljenje, i trud, i svaki trening, svaki pokret. Danas mi je, evo, danas sam u pogonu 7 sati i tura će trajati još barem 6-7 sati. Da. Ali dobro je, to smo i tražili, to smo i dobili. Taj osjećaj nakon 1, 2 i po, 3 sata pristupnog hoda, kada se penjiš, imaš osjećaj da nikad nećeš doći i kreneš zapravo iz mraka i ne vidiš ništa i prolaziš kroz šumu, pomalo sviće i onda se pred tobom ukaže i taj bijeli balkanski div, ta Jakupica. I dođeš gore na prvi greben i otvori se, čovječe, prizor 15 vrhova od preko 2000 metara, sve ti je ovako nadohvat ruke i kao da je planinska vila došla i rekla: momak, izvoli, sve što vidiš tvoje je. Sat vremena me brijao vjetar, a sad ga nema ni daška. Evo me u bijelom raju, planina Jakupica, idem na neki vrh Perčulica, pa onda na Solunsku glavu i to je sve bajka. I
uzeo sam ono što mi je bilo najljepše. Skakutao sam s vrha na vrh, penjao se s vrha na vrh, hoćeš na ovaj, hoćeš na onaj, hoćeš vamo, hoćeš tamo. Jedno bespregledno bijelo more vrhova koji kao da su čekali na mene, vrijeme idealno. I to je u tom trenutku bila ona Makedonija za mene koju sam godinama sanjao. To je bilo to. I sam dolazak na Solonsku glavu je bio definitivno ispunjenje jednog sna i jedan veliki zimski visokogorski uspjeh za mene. Popeti se na takav vrh u tim uvjetima sam definitivno je jedno emotivno postignuće koje tu znači mnogo, koliko čovjek može. Dosta je bilo igranja, dakle nemam više vremena, moram na najviši vrh i silazak. Puno je tu vrhova, puno previše prekrasnih stvari, ali vrijeme curi. Kad sam bio došao na Papradište, pogled mi je odmah pao, jer sa samog planinarskog doma ne vidi se Solonska glava, pogled mi je pao na jednu jako interesantnu planinu kojom dominiraju dva vrha. I pitao sam Goce, a što je to? On mi kaže, pa to ti je planina Ostrov, ja je zovem Ostrov, kao strši sama. Nije povezana s nijednom drugom, pa izgleda sama kao neki otok, a službeno ime je planina Svatovi. I vrhovi su Kale i Jaloarnik. Mi smo odlučili popeti se gore i zimski uvjeti su bili takvi da uspon u jednom smjeru je trajao 8 sati na taj Jaloarnik. I sad vidiš taj Kale, tako ti je blizu, a opet ima još do njega barem sat i pol, pa malo gore, pa malo dolje, to bi značilo 3 sata vamo tamo. Kale ne može da se dođe, predaleko je, preopasno i nemamo vremena. Da imamo vremena bilo bi drugo. Evo, vrh i Jaloarnik, dva najviša vrha Svatova. I onako nas je uhvatio mrak i bila je to jedna strašno naporna tura gdje smo gazili dosta svježeg snijega, jer bilo je 2,5 dana lošeg vremena. Gore u visokim predjelima planina, više od pola metra svježeg snijega, tako da čak ni krplje nisu bog zna kako pomagale. I bilo je tih trenutaka kada smo propadali u snijeg do bokova i gledali se pa nije valjda tako smo daleko došli, dugo hodali da na kraju nećemo uspjeti doći do vrha, ali došli smo i isplatilo se. Da li mi je žao da se nisam popeo na najviši vrh? Nije, jer mi je taj malo niži Jaloarnik dao sve ono što mi treba i dao mi jednu želju, da dođem opet, da probam popeti grebenski tamo sa istočne strane, da probam proći cijelu planinu jednog dana, bilo da će to biti ljeto ili zima, ali definitivno puno toga, puno razloga za drugi put se vratiti. I da ne spominjem da je u Makedoniji još puno planina. Bijeli divovi Balkana traju već projekt 8 godina. Ispenjao sam puno krasnih vrhova, napravio sam neku listu vrhova koje mi je cilj popeti, ali ta lista na kraju ispada više manje nebitna, jer bitno je da si tamo i da se penješ. I bitno je tu ova emocija, jer ako se samo penješ onda nema smisla. Emocija povezanosti sa planinom, emocija povezanosti sa ljudima koji tamo žive i kulturom tih ljudi. Emocija povezanosti sa onim nečim iskonskim, balkanskim, od čega stalno bježimo i čega se sramimo, a nemamo se čega sramiti. Zbilja nemamo, to smo mi, to je to. Možemo mi lamentirati o tome
ko je najstariji balkanski narod i od kog su potekli svi ovi drugi. Jesu li to Srbi, Hrvati, jesu li to Makedonci, Bugari, ali činjenica je da ono što me veže uz projekt Bijeli divovi Balkana su neraskidiva prijateljstva koja traju godinama i koja su jedan od razloga zašto putujem po Balkanu i zašto se na neke destinacije vraćam. I rekao je jednom jedan mudar čovjek, čuvajmo bratstvo i jedinstvo kao zjenicu oka svoga. I dobro je rekao, ali mi smo to uništili koje kakvim ratovima, koje kakvim glupostima, koje kakvim pizdarijama. I politika je tu nebitna. Politika je neka tamo. Uvijek je bilo i bit će politike i navlačenje i provokacija od određene kaste ljudi koje god vjere i nacionalnosti bili, koje god stranke. Ali bratstvo i jedinstvo znači da ja dođem u jednu Makedoniju ili bilo koju drugu zemlju Balkana i ljudi me primaju u svoju kuću za svoj stol i dočekuju me kao svoga. Isto tako bilo ko je dobrodošao u moju kuću za moj stol i svaki dan, ali svaki dan dok otvorim Facebook dočekuju me poruke ljudi iz Bugarske, iz Makedonije, iz Srbije, Bosne, kad ćeš doći drug, kad ćeš doći, planina je tu, ajde čekate, sve ćemo ti srediti, samo dođi. I to je lijepo. I to je zapravo jedna poanta ovog projekta Bijeli divovi Balkana. Povezivanje ljudi da nam bude svima lijepo i da nam bude svima sutra bolje. Sad ako će neko to prepoznat, super. Ako neće, neće. Na nama je da se trudimo širiti neku dobru vibraciju. A planine su zapravo jedan medij kojeg mi koristimo za ostvarivanje tih svojih dobrohodnih ciljeva. Kada si sam u tom bijelom svijetu snijega, zabijaš dereze, cepinu, taj led i sve što čuješ je škripa dereza u snijegu, svoj dah i sve što vidiš je bijelo i plavo. Bijela planina i plavo nebo. Samo to ti treba, dvije boje čovječe. Ti su svijet u kojem vladaju samo dvije boje. I tamo si totalno smiren i dio si tog svijeta. Siđeš dolje, vratiš se doma, tu ostaje. To zapravo znači biti planinar, ne? Na planinu se može popeti i spustiti svako, ali ta emocija, to je poanta projekta Bijeli divovi Balkana. I zato svaki zimski uspon na planine Balkana mi je poseban, ali ova Makedonija mi je zapravo samo uvjerila da sam na pravom putu. I to je to. Neki su mi rekli da sam na krivom putu. Pa dobro, ako jesam, idem mirno krivim putem. Bitno je da uživam i da imam mirnu savjest da ja radim dobru stvar.